Slobodno penjanje omiljeni je sport među avanturistima, koji adrenalin podižu svladavanjem visina. To će potvrditi i Borna, koji se penjati počeo sa samo 5 godina. Moj tata se bavio sportskim penjanjem kao mlad i sada isto i jako je bio uspješan u tome i on me na to uputio prema tome. Slobodno penjanje ima 3 discipline među kojima svatko može pronaći nešto za sebe. To je bouldering, ovo što vidimo iza nas, niska stijena u kojima su smjerovi jako teški i intenzivni. Onda druga disciplina je lead, tu se penje sa užetom i to su obično stijene višlje od 10 do 20 metara. I speed je disciplina u kojoj je cilj, ima se jedan smjer, uvijek je isti i cilj je što prije doći do vrha. Boje označavaju smjerove, a smjerovi su označeni ocjenama, dakle po težini su, jer svaka ta boja, smjer je različite težine. Diljem svijeta održavaju se natjecanja u slobodnom penjanju, koja su podijeljena po disciplinama i dobnim kategorijama. Dakle, na natjecanjima je cilj doći što više u pojedinom smjeru. Dakle, pobjednik je onaj koji se popne najviše. Ima se određeno vrijeme, na primjer u 5 minuta, ti je cilj popesti smjer, pa ako uspiješ dobro, ako ne. Do danas Borna je postigao brojne rezultate kojih se ne bi posramili ni mnogo stariji sportaši. Dakle, prije sam popeo smjer ocjene 8B, to je kao najmlađi Hrvat koji je popeo 8B, a u dvorani te ocjene većinom variraju. Sada već sam par godina prvak Hrvatske, pobijedio sam na par međunarodnih natjecanja, Pecen trofej i RCC kup i još, to su najvažnije.